Travnik Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Htjela bih da se zahvalim općini Travnik, načelniku općine Travnik i njegovim pomoćnicima za to što su nam sve ovo vrijeme bili u pomoći. Prvi moj cilj jeste bio da ovdje pružim određena znanja za određenih vrsta umjetnosti, te da iza sebe ostavim neke gospođe koji će biti obučene također za predavanje ovih umjetnosti. Ono što bih dodala jeste, što je pozitivno, jeste i to što će neko od tih mojih učenica i polaznica kursa ostati ovdje kao nastavnik tih umjetnosti i što će tako na taj način sticati neku novčanu zaradu. Na ovom sam kursu stekla neke nove prijatelje, neka nova poznanstva, upoznala sam jednu sasvim novu kulturu i vrlo sam sretna zbog toga što sam došla u Travnik. Ponovo ćemo nastaviti sa kursem i određenim granama umjetnosti koje će se ovdje predavati. Održali smo ljetnu školu za djecu, nadamo se da će se i tu nastaviti. Imali smo danas priliku i zadovoljstvo da se zahvalimo prije svega našem bratskom gradu Konji iz Republike Turske i njenom veselom i lijepom predstavniku Nur Akbaš, koja je zapravo bila sa nama svih ovih 6 mjeseci i pomogla da se ovaj kurs realizira. Ja sam zapravo želio da građanke i građani Travnika čuju malo više o ovoj aktivnosti, zato što smatram da je to nešto što je u smislu kvaliteta jako dobra saradnja. Mi smo naučili da se onako pomalo posjećujemo, da to bude neka aktivnost, jedan dan, dva dana, neka posjeta ili tako nešto. Ovo je zaista bilo, kako kažu, nauči trenera, jedan dobar, kvalitetan projekat gdje su naše žene, majke, sestre imale priliku, njih oko 40, da završe ovaj kurs. Sjećam se da je na početku kursa bilo mnogo više interesenata, ali evo sad ih možemo obradovati na način da kažemo da su dvije trenerice odabrane i da će Konja u naredne 2 godine u istom prostoru koji je općina osigurala davati i određenu platu i osiguravati materijal da bi se ovaj kurs nastavio. U međuvremenu je, dok je školska godina trajala, i negdje oko 60 djece je učestvovalo u tom događaju, tako da smo zaista imali Konju i Republiku Tursku predstavljenu na jedan najljepši mogući način u našem gradu. Evo, dakle, ja se nadam da ćemo nastaviti sa ovom vrstom međunarodne saradnje, da će ona biti sve bogatija, sve bolja, a i Nur i našoj Konji želim svako dobro u budućem životu.